Nisu si marija dragi naši dobrodošli u 11. BP podcast. Drago nam je da ste večeras opet s nama. Ako ste pratili naše društvene mreže, tema vam je već poznata, a za vas koji možda niste ispratili temu, ja ću vam je sad najaviti. Večerašnja tema je sve ono što ja nisam, već je to pridržano pripadnicama ljepšeg i nježnjeg spola, a to je žena majka kraljica to je današnja tema. Večeras su s nama dve žene, majke i njihovi suprozi bi sigurno rekli da su i kraljice. S nama je Jelena Gligora Segedi i Ana Panđić. Cure, gospođe, dobrodošle i nadam se da ste se lijepo smjestili. Hvala, hvala uvijek je. I evo, pozdrav i tebi i BPU i hvala na pozivu. Recite nam nešto o sebi. Ko ste vi, što radite, kako vam život izgleda, uh, bilo šta. Sve vrijedi. Možemo od da, evo. evo. ja sam Ana Pandžić, uh, u braku sam skoro šest godina. Troj uh, troje djece, jedno na nebu, dvoje živih i članica sam Božje povjede zajednice i usto zaposlena kao programer u IT-u. Godine? Uh, 28 godina. 28 godina. Da. Dobro, Jelena? Ja ću krenuti od godina. Može. <laughs> <4. 3. laughs> um, uh, Jelena, uh, e sad ovako, ne, ne bih htjela da, da ovo zvuči uh, kao neka floskula, jel, neka prazna rečenica, ali ja stvarno bi se htjela predstaviti kao dijete Božje. A sad ću ti objasniti zašto. Zato što um, u trenutku kad sam počela spoznavat, dakle, taj svoj identitet, onda mi se cijela perspektiva, dakle, i pogled na moj život promijenio. I na sve te uloge koje ću ti sad, jel, ja, evo, nabrojati kao što je Ana Nabrojala svoje Tako da evo ta ukorijenjenost U identitet kad to počnemo spoznavati Ja nisam to dakle od uvijek sebe predsta Mogla predstaviti na taj način Da se me pitao prije deset godina Vjerojatno se ne bi tako predstavila Ali sada da jer velim dakle, skroz i drugačija perspektiva Na cijeli moj život, na sve moje odluke Na dakle, sve ono što ja jesam A ono što jesam sam supruga Supruga sam, ja moram reći jednog, ja vjerujem i ti Ana, ali evo ja sad svog muža ishvaliti, jednog plemenitog, dobrog, bogobojaznog, strpljivog čovjeka, već 17 godina. Prije toga smo 10 godina hodali, znači 27 godina smo moj suprug i ja zajedno. Imamo četvero djece i peto djete koje je začeto za nebo dvije djevojčice, od djevojke od 16 godina, dječaka od 6 i najmlađe djevojčice od 4. Evo, uz to što sam supruga i majka, imam i niz drugih uloga, da ih sad ne nabram. Po profesionalnoj vokaciji sam logoped i evo, imam svoj privatni logopedski kabinet i evo, nisam član Božje pobjede, ali sam član obiteljske zajednice Župe Duha Svetoga <laughs> na <Ne Arunu. laughs> Ako dobro znam iz privatnog, uh, Jelena, tvoj suprug Ivan i tvoj suprug Ivan, e, eh, okay. da. Važno je zvati se Ivan, da. da. <laughs> Ivan uvijek, ne danas, uvijek. Uh, pitaću Jelenu, uh, majka si četvero djece, supruga si... Uh -huh. uh, imaš prvo svo... supruga. I, prvo supruga, majka četvero Doći ćemo do toga. Uh -huh. Drago mi da si me ispravila. Uh, supruga si, majka četvero djece, imaš svoj uh, privatnu praksu, uh -huh. mogu to tako reći, i imaš vremena za odlazati se na podcast. Kako to Došla sam s godišnjeg <laughs> radi podcasta. <laughs> znači, otkinula se od godišnjeg, Jesam. A kak, kak, kak sve te tri, recimo, te tri uloge, kak ih proguraš kroz dan? Um, Je li jedna uloga pati? Pa, da i ne. <laughs> uvijek nešto, pa. Znači, uvijek moraš prioritete odrediti, jel? Ali, znaš šta, sve te uloge koje ja imam, ja ti stvarno duboko vjerujem da je dragi bog meni ih namijenio <laughs> a onda ako ti dakle živiš ono što ti je bog namijenio znači ako ti živiš njegov plan za tvoj život onda te on naprosto i naoruža naoruža te i različitim karakteristikama i različitim sposobnostima i alatima ne samo generalno nego i u danu e, tako da ti onda bude lakše nositi sve to skupa jel i um, um, evo da nije tako kad mi sami sebi namećemo neke svoje uloge jel da sam bilo koju od ovih uloga sama sebi nametnula primjerice po pitanju posla vjerojatno bi mi bilo puno teže ali nekako kada te bog evo pripremi za sve to skupa onda onda mislim da je to ovako vrlo moguće ishendlati svakodnevno i generalno okay. ana ti si žena ti si majka ti si programer koja je ti uloga najdraža Teško pitanje. Žena, vjerojatno. Zašto? Pa zato što sam prvo žena, tek onda majka i tek onda daleko, daleko programe na trećem mjestu. Pa nekako ovaj, djeca će proći, jel? Posao je sredstvo zarađivanja i naravno tu si isto može ostvariti. Ali s mužem si obećao do kraja života, do smrti, tako da on ostaje. Kad djeca jednog dana odu, ona za 20 godina, ostaje ti muž. Tako da to mi je možda najdraža uloga prvi izbor. Jesi na to mislila kad se reka si rekla da se prvo supruga? Apsolutno. Imaš kaj za uh, Mislim, gle, uh, u Bibliji ti nigdje ne piše da će niti žena ostaviti uh, roditelje da bi bila uz djecu, niti da će, ne znam, sprionut poslu da bi bila uz djecu ili ostaviti muža da bi bila uz djecu, ali dakle piše da će muž ostaviti oca i majku da bi bio uz ženu i dakle da bi oni bili jedno tijelo. Tako da je to nešto što ja mislim što je nama dragi Bog namijenio tu um, kroz sakrament braka, dakle to zajedništvo i to jedinstvo uh, koje nije samo dakle ni duhovno ni tjelesno, nego u cjelokupnoj osobi znači to je nešto iz čega onda gledamo na sve ostale uloge. Znači sve ostale uloge proizlaze iz te uloge. Dobro, ali al otkud vam to? Mislim meni to sad ima smisla mm -hmm. i ja čak mogu reći da sam to čuo u evo, u crkvenim krugovima možda više od parova bračnih s kojima se družim. Ali otkud vam to jeste sami došli do toga ili, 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 ste to negdje čuli? Danas obično se čuje uh, prvo djeca. Mislim, ne, nema tu, to nije ili ili, ali obično je prvo djeca. Sve djeci, sve podredi djeci. Otkud vam to? Ma ja bih potpisala da mi neko kaže sad da ćeš uvati djecu dva sata da idem na večeru s mužem odmah. Ne, nije bitno ko je, odoja. <laughs> Zato što ono, ne znam, to je muže na prvom mjestu, meni to je to nekako prirodno. Nemam pojma, nije mi ko mi je to rekao, ne znam, ali tako živim. <laughs> Dobro? Da, meni je isto. E, ma, gled, I prirodno mi je iskustvo me uči tome. Ne? Mislim to što je ona rekla, Gle, djeca će sutra otići. Znači, mojeg tri kćeri, ako Bog da, mislim, ako ne izaberu neki drugi poziv, onda će izabrati bračni poziv i onda će one otići sa svojim muževima. Jel? Tako dakle, da moja mama ima svog muža, moj tata ima svoju ženu, znači ne mogu, niti ja njima ne mogu biti ispred njih, niti oni meni mogu biti ispred mog muža. Jel? Dakle, i ja stvaram sa svojim mužem. ali Ja više ne stvaram niti sa svojim roditeljima, niti stvaram sa svojim djecom. Tako da... Dakle, meni je to i prirodno i iskustvo me tome uči. Jel? Dakle, iskustvo mog življenja, evo, 17 godina braka, da nekako, ovaj, ako to zajedništvo između mene i muža funkcionira, onda funkcionira i, dakle, i onda funkcioniraju i druge stvari. To sam ja htjela reći. Ako štima sve između muža i žene, djeca to osjete, djeca to vide i onda su i ona namirena, ajmo reći. Tako da upijaju to. Djeca budu zadovoljna. Dobro, ajmo se sad malo vratiti na ulogu, dakle, naslovi žena, majka, kraljica. Uh, taj kraljica je malo nedefiniran pojam. Kad sam malo pripremao emisiju, uh, palo mi je na pamet da to kraljica znači da vadi nekakve kapacitete, daje nekakav input koji je teško svrstati. Recimo, kod nas u narodu često kaže da žena drži tri ugla kuće. Jel to je istina? I ako je, jel to fair? Jel se vi se sjećate ko nepravedno da žena drži tri ugla kuće? ja ne znam uopće li to danas možemo talo. Ja mislim da kad je ta izreka e, nastala, da, je žena, da su žene mahom bile u glavnom kući. Jel? Dakle, okay. Pa je onda iz tog dakle, pretpostavljam nastala ta izreka. E, dijelom se mogu složiti i dalje, jel? ali zašto? Dakle, zbog onoga što žena je dakle, po naravi. Premda, ja mogu iz svog osnovnog iskustva svjedočiti da bi bilo jako teško funkcionirati u višičlanoj obitelji da svi članovi obitelji znači ne samo moj suprug i ja dakle, nego i naša djeca nisu aktivno uključeni svaki dan znači mi da, nismo, da svi mi nismo aktivno uključeni svaki dan dakle teško da bismo mi mogli sve naše aktivnosti koje u danu dolaze sprovesti kako, kako trebamo sprovesti time da tu jako se mora paziti na jednu stvar, a to je zamjena uloga. Znači, bez obzira što... Između muže i žene. Da, ne samo između muže i žene. Okay. Gle, znači, uh, najčešće se to događa između muže i žene i najčešće se priča o tome. Ali gle, nekad ti možeš i djetetu dati nekakvu pretjeranu odgovornost koja njemu ne pripada. li I onda ga opteretiš. Uh, ponekad, ne znam, roditelji znaju svoje probleme rješavati pred djecom i opteretiti na taj način djete i dati mu ulogu koja mu ne pripada u tom trenutku. Jel? A, ovo tu dakle uloga između muže i žene i zamjena znači to je nešto što je u današnjem onako javnom narativu već mislim opće poznata stvar. Šte bi to značilo? Plastičan primjer. Uh... Hoćeš iz vlastog života pa ne ja mogu neću. ispričati naše iskustvo okay. znači mislim da će to biti onda lakše, lakše shvatljivo ne Gle, generalno mislim da moramo paziti dakle, da ne dođe do, do zamjena uloga i zamjena poslanja koje mi imamo dakle mi smo stvoreni sa određenim karakteristikama nas je dragi bog stvorio dakle i to ne možemo mijenjati koliko god to netko pokušao promijeniti znači ne može promijeniti da sam ja kao žena osjećajnija sigurno nego moj muž mislim naravno ima i osjećajnih muškaraca nas ali na primjer. Ok, ali dobro, mislim, da sam navjela taj primjer, ali možda ima dakle, neki drugi primjer, gdje stvarno, mislim, žena po naravi je drugačija. Mislim, drugačija nego možda dakle, i po fenotipu je drugačija. E, I onda, dakle, pripadaju i druge uloge. I sad mislim da se tu jako mora paziti baš na to, dakle, da ne dođe u tome da smo svi aktivni u svakodnevnom životu, da ne dođe do zamjena uloga. Mislim, ja kad sam počela raditi sada prije dvije godine, jel, na novo, kad sam ušla u poduzetničke vode. Ja stvarno mislim da je to bio Boži plan i za mene i za moju obitelj, sve način na koji sam ja taj svoj posao osnovala. Mislim situacije koje su se događale, blagoslovi koji su se događali, znači baš idu u prilog tome da je to stvarno bio Boži plan. Baš je to išlo sve jako lagodno i blagoslovljeno. Uh, mi smo osjećali, a da, to je stvarno Boži plan za nas, za našu obitelj. Okay. I sad smo mi, dakle, evo ja sam počela raditi i mu, moj muž i ja smo se dogovorili koliko ću ja raditi, jel? dakle, na koji način ću raditi. I mi smo donijeli, ja bih sada se usudila reći s odmakom jednu lošu odluku, da ću raditi dvokratno. Znači, ujutro i poslije poodne. A zašto? Zato da između imam vremena za skuhati ručak, za malo pročekirati djecu, pa je bilo, ajde, pokupit ću djecu u vrtiću ovu mlađu u tri, pa onda ću doći kući, pa ću ići raditi popodnevnu smjenu u pet i vrlo brzo posao je nadošao. Mislim, onako, u dva tjedna i sad šta, ili ćeš raditi ili nećeš raditi. I onda to popodnevno se već pomaknulo, ajde, neće raditi od pet, nego ću raditi ne znam od pola četiri pa već više ne vidim djecu, jel? I tu je onda moj muž morao preuzeti dakle neki dio moje uloge kao majke i to je bilo stvarno jako loše. Mislim, ne da je on to loše radio, nego ja sam se loše osjećala, on se loše osjećao, djeca su se loše osjećala i generalno znači nije sve štimalo, jel? Mi smo hvala Bogu to jako brzo shvatili i rekao, mislim, to mislim ne funkcionira. Znači, ja sam se loše osjećala kad je on pazi donosio neke odluke koje on, eh, mislim, ja bih bi bolje donijela zato što sam ženska, žens, žensko, jel? dakle, zato što sam majka, zato što sam, vidim neke stvari, osjetim neke stvari koje on kao muškarac nije mogao osjetiti. I onda smo se mi tu dogovorili, dakle, vrlo brzo da ćemo neke stvari promijeniti, promijenili smo ih i tako. Ali znači, ja sam evo na tom primjeru, mi smo osjetili koliko je to loše, jel, dakle, ta zamjena uloga jer on morao popodne biti i mama i tata, mislim, a to je bilo neprirodno. Znači tu ne govorim sad o onim situacijama kada netko ostane bez oca ili majke. Ja duboko vjerujem da, dragi Bog, onda dakle, tu čini čuda i da stvarno tu pomaže toj oci, tom ocu ili toj, toj majci dakle, da se nadomijesti jel, supružnik koji ga nema. Ali ovdje, dakle, ovo je bilo neprirodno. Ovdje je bilo neprirodno i ovo tu je, mislim, evo, to je tako dakle, da moj osobni, pri, naš osobni, taj recimo primjer, baš, baš, ovaj, ide u tom smjeru, ja mogu posvjedočiti da je to loše. I generalno mislim da je to loše, ali evo osvjedočila sam se na vlastnom primjeru. na, ti si završila fer, tak. tako? Ne, te veze. Ok. Kaj se smijete? Radiš kao programer? Da. Ok. Po mom iskustvu programeri sad je to perspektivno, možeš izganjati dobru karijeru i sl. Uh, jesi ikad razmišljala ili jel bi ti bila prihvatljiva uh, teza da, evo, ti kao supruga i majka ostaješ doma. Razmišljala sam i razmišljamo o tom intenzivno. Dobro. <laughs> e, koji su argumenti pro i kontra? Pa, imamo neke svjetovne argumente koji su, ono, gradiš kuću, sve poskupilo puta tri, nemaš para, ovo, ono, bla, bla, bla. Ali, e, ja sam uvjerena, ako se odlučim ili kad bi se odlučila, zato da bi Bog to nadoknadio, ono, odma. Tako da... E, ne, ne, bi me čudilo i da možda to i odlučim dok su djeca mala. Može radi isto u IT-u da se razumijemo. Dakle, <laughs> dakle, može ovaj, skrbiti o kućanstvu na taj način i to, to je njegova i uloga. Jel? Tako da, što se tiče ganjanja neke karijere, jako je teško uh, ganjati programersku karijeru kad si trudna, porodini, komplikacije, rađaš ovo ono, pa onda djeca krenu u vrtić, pa bolovanje, svako tjedan, dva dana ti nisi na poslu, pa ti polovi to što si opet jedan dana falila, pa si došla, pa si falila i to, to traje. To, to je prilično intenzivan i neprirodan tijek rada. Znači, nije rad osmišljen da ti svakodjedan jedan dana ideš na bolovanje tako. Tako da, ono, to razdoblje s prvim djetom mi je bilo prilično intenzivno. A pogotovo u godinu dana dok si na porodilnom, u Dostavra. IT svijetu se odvije sve ikad. Znači, ono, jedan programski jezik zbroja pet ode na deset. Ono, to je deset verzija koje si propustila, evo. Tako da nije lako držati korak Da je teško je, da je moguće je Jel je poželjno, ne znam Ali nemaš načelno problem Sa tom ulogom okay, uh, Ma ne. Ja sam Ma ne. doma majka I kada se to Da okay. Jelena, zakaj to nisi birala? Uh, u ti jednom periodu u... života jesam Oho. E, to ne mm -hmm. znaš, vidiš Oho. Znači ja sam, prije nego što sam otvorila Svoj kamenet, bila pet godina kući Okay. Tako da sam ja živjela taj dio i imam baš onako lijepa iskustva iz tog perioda i lijepe spoznaje. E, ali ja tu mislim da nije, znaš, da mi ne možemo univerzalno gledati e, to treba napraviti ovako ili treba napraviti onako. E, svaka žena treba biti kod kuće. Mislim, šta bi se sada dogodilo da sve žene ostanu u kući? Mislim, kako bi fun mislim, funkcioniralo bi, ali <clears throat> mislim da je tu više stvar e, dakle, u tome što Bog za nas želi, za konkretno svaku našu osobu u svakom datom trenutku. Jel? Znači, možda nije dobar put i za nekoga dakle, da je kući. Možda, možda nije. Možda je za nekoga to idealno. Možda je za nekoga jako dobar i najbolji put i, i Bog će se najviše ostvariti kroz situaciju dakle, da je te žene, ne znam, 5, 6, 7, 10 godina kući, a onda se daje isto i na nekom drugom polju. Tako da, mislim da je tu jako bitno razlučivanje. Da je tu jako bitno zapravo da mi uh, konstantno kroz molitvu osluškujemo koji je to Boži plan za nas, za, za mene osobno, za moju obitelj. Uh, ja sam dala otkaz, dakle ja sam radila u zdravstvu, u uh, zdravstvenom sustavu i dala sam otkaz kada sam ostala trudna sa ritom. Znači, po svim ljudskim kriterijima bilo je ono, mislim ti nisi normalna, <laughs> znači Aha. ostaješ trudna, tu je četvrto dijete na putu, jel, peto, četvrto, ne, mislim... Uh, Zašto si dala otkaz? Ali i tada smo i muž i ja baš dobili snažan poticaj da ja trebam dati otkaz i ostati kući s djecom. I uh, mi, ja nisam imala tada plan B uopće. Znači nisam znala, um, dakle, mi smo znali ok, mi ćemo se moći pokriti sa suprugovom plaćom. Um, imali smo, dakle, duboki osjećaj, dakle, da je to ispravno za nas i na, za našu obitelj. I tako sam ja dala otkaz i ostala sam kući. Bila sam kući pet godina. I onda u nekom periodu ponovno, u istom trenutku ponovno Ivan i ja smo dobili potice da bi ja trebala početi raditi. I dakle da bi trebala početi raditi evo, na način da otvorim svoj privatni kabinet i to se tako izrealiziralo tako da uh, i ono što sam rekla prije znači u tom trenutku kad sam ga otvarala znači to je sve teklo toliko glatko i to je bilo toliko puno milosti da sam ja mislim i dalje uvjerena da, da je to boži naum za, za, za nas i za naš život i za našu obitelj ali velim pet godina sam bila kući sa djecom uh, tih pet godina mi je bilo jako milosnih i u uh, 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 tom periodu sam zapravo ja spoznala da uopće nije bitno jel radiš uh, ili si kod kuće, dakle, ili radiš, što radiš i jesi li, dakle, ili si kod kuće sa svojom djecom. Nije bitno kao za... Mislim, nije djenera, za, Da, nije bitno dokle god je to Boži plan za tebe. Okay. Znači, ako je to Boži plan za tebe da si ti cijeli život sa svojom djecom, onda je to najbolje što ti možeš napraviti. Ako je Boži plan za tebe da si ti, ne znam, sad ovo vrijeme kuća, da onda počneš raditi, onda je opet to dakle, najbolji Boži plan za tebe. Znači, dok god ti ispunjavaš Božu volju za svoj život, znači radiš dobro. Tako dakle, da je to, recimo, baš sam i ja se tada, nisam uopće osjećala niti manje sposobnom niti manje kreativnom niti manje ne znam pametnom niti vrijednom, mislim, vrijednom. dakle zato što sam kući čak dapače čak mi je u tom periodu bog zapravo pokazao neke talente za koje nisam ni znala da ih imam znači baš je bilo plodonosno razdoblje ali veli, mi smo dakle u, jedno, u jednom trenutku i suprug i ja smo u istom trenu dobili poticaj da bismo sada trebali napraviti tu neku promjenu hoće li se pon ponovno dogoditi neka promjena za ne znam koliko godina ja to ne znam znači ali stvarno ključ je iz dana u dan kroz molitvu osluškivati, ok, Bože, što mi danas imaš za reći i što ti misliš da je moj, što ja trebam čini dalje. Evo. Sretno se tu dotakli malo molitve, ali ajmo još prije. Ana, kak izgleda tvoj jedan dan? Prvo, čeznam Nasledno za... Nastavno na to, gdje je molitva o svemu tome i kak, kako ona izgleda? Čeznam za u običajnim danom, jer meni nijedan dan nije <laughs> Ovaj Trenutno je jako intenzivno razdoblje. Gradim u kuću, muž radi dva posla i ja sam rodila dijete drugo, odnosno treća i sve, sve to krenulo na isti datum, otprilike dva tjedna plus minus. Uvijek, tako <laughs> dakle, da ovaj, sve, frontovi gore, <laughs> ali <laughs> običani dan, ne znam, bar dva puta je otići na gradilište s djecom spakirati ih u, u auto i nazad i slušati plač cijelim putem vjerojatno ili jedno zaspe pa ispadne iz ritma spavanja, to je koma. Onda, ne znam, ujutro, kaže, probudi se prije djece za molitvu. Šta to znači kad se djete budi u 4, 5, 6, 7, mislim, kad je to prije djece? to ništa, to x, <laughs> to ne radi. <laughs> ovaj, ono, briga o djeci, preslačenje, dojenje, hranjenje, kuhanje, kućanstvu, obilazak milijun i jedne trgovine od Bauhausa, ter termo i sveg mogućeg za nabavku za kuću. Birokracija, pozivi, do gdje se vrište u pozadini uh, I tako Ti si isto neke talente ena, kojera, to nisi znala na Entu da. da I ovaj, primjer naručiš krivo ulazna vrata Za kuću dok se ovi deru u pozadini Otvaraju se umjesto s desna na lijevo S lijevo na desno i takve stvari se događaju Ili zaboraviš jer si tad otišla rađe Zaboraviš naručiti si komarnike Za ovaj, prozore i tako Izrađa one onako naruče <laughs> Tako da ovaj, eh, nijedan da nije isti jako intenzivno. Puno, puno multitaskanja, puno eh, svega odjednom i ali čaša se moja prelijeva na svim područjima, ja bih rekla. <laughs> Tako da ovaj eh, nije da nemam život, nego imam previše život. <laughs> to je ta definicija. A šta se, aha, molitva, pa ovako, eh, lako ima vrijeme za molitvu jednostavno ne spavaš. To je to. Vrlo, vrlo jednostavno. <laughs> znači, e, borba za... Nemam tu neku lagodnost, nemamo tu bake djedove, nemamo ništa. Imamo dvije tete čuvalice, Bogu hvala za njih, koje nam uskaču. E, molitva, pa ono, to je borba. Život ili smrt, znači borba za molitvu je takva, Jer kad ja uzmem molit, zvoni poštar, zove telefon, djeca plaču, bude se. Sve se događa tad. Znači, za deset minuta Savrane molitve Treba se izboriti sa svim postojećim u životu I tako ja molim svaki dan, pokušavam Ova, Jer to je doslovno borba Ako se ne izborim Tad neću nikad znači, ono, Jer navečer, to je već lila Jutri se znači borim s tim A navečer je lila jer ili ću krepati Ili ću zaspati Ali ako biram na večer Oću poslušati super genijalan podcast od BPA Ili, <laughs> ili ću uh, molit odabirem molit Iako volim podcast poslušat Ali ne na drugo vrijeme tako da, sad filter mi, i prioriteti. Sad si mi, sad si mi bacila jednu bubicu u uho. Ok, kako se u svemu tome, jel, ok, trudiš se imati vrijeme za molitvu? Jel se trudiš imati vrijeme sa suprugom? Da. A da to nije ono, ok, bili smo naravno gledali se skupa. Ne, to se ne broji. <laughs> to, se ne broji. <laughs> to nije nikakva naša priča, to je priča što treba obaviti, što da trči tamo, trči vamo. To, to nije ono, odnos naš, ali evo neki dan smo bili na večeri Opa. jer smo ostavili te dječuvalice djecu. Okay. <laughs> I tako, znači isključivo solo vrijeme za nas dvoje, ovo drugo dok su djeca, dok je ovo, pa to nije, rekla da to nije kvalitetno zajedničko. A jel bi mogla, ovo je mogla... Oisa, teško pitanje, dan ti je takav kakav je, bliži se noć, djeca su čudom zaspala, <laughs> ranije, i to vrijeme možeš uložiti u molitvu ili vrijeme sa suprugom? Kaj biraš? <laughs> e, okej, okay. je teško pitanje, reći. Pa, najvjerojatnije molitvu. Mene to stvarno zanima, znači, mene to zanima pa, uh, jer ja ne znam odgovor na to. U ovom periodu života vjerojatno molitvu jer toliko je intenzivno da ako nema molitve sve će se raspast i ono, na svim frontovima će nešto pucat. Jer se puno zahtjeva i od mene i od njega na svim područjima života, ono baš svim. I onda ako to izostane, onda sam ja već luda ujutro do 10 sati sam izgorila. Znači, tako da bi vjerojatno to izabrala, ovo bi nadoknadila. Okay. Evo, sad je tako. Ok, super, hvala. Jelena, molitva o tvom životu. Je li imaju e, koje formi? gdje čekaj, daj molim te ovo prvo ću ovo super mi je ovo pitanje. Dobro. <laughs> Mene si prvo se kao, kako ću to izabrati? A dobra rekla, znaš, ako imaš onu listu, gle, Bog ti je na prvom mjestu, onda ti je muž. Znači, ne može ti muž biti ispred Boga, ne mogu ti djeca biti ispred muža, jel, onda logično ćeš izabrati molitu. Okay. Ali ja, recimo, izaberem oboje. Znaš, ono, pa ne Ne, ne, nije, nije, to je drugo, ne, nego onda on kad ode spavat, onda ja ostanem koliko god treba pa okay. se pomolim. Tako ja da i onda on meni kaže, oj, me ne mogu vjerovat kako si ustrajna, ne, kogle, koliko je sati, ne, ideš još molit. Um, Šta sam pitao, prostim? Molitva u tvom danu, je li ima A, Ima, da, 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 ima, kako ne. Uf, uh, uh, ima, joj, molitva. Molitva je... Uh, uh, ima je. Uh, uh, ima je u različitim formama. Ne sad recimo ovih zadnjih dana pa su sad mijenjaju forme, mijenjuju se način nego, nego generalno, evo sad slušam Anu i ono njoj deset minuta naći za molitvu je wow meni je sad već to puno izvedivije jel? znači naći nekako dulje vrijeme kad se mogu, djeca su mi malo veća evo najmlađi djetim ima četiri godine i inače je vrlo samostalno tako da drugačije, drugačije su sada prilike uh, um. Pa, ja, ok, dakle, njegujemo osobnu molitvu svakako, znači njegujemo i molitvu mužija zajedničku, njegujemo i obiteljsku molitvu i nekako onda to mi je isto palo na pamet kako je fora, kako ti Bog diže način molitve ovisno o potrebama, jel da, pošto diže redove, ono, ovisno o potrebama u crkvi, tako i ovdje, znaš, kad mi, recimo, sad smo mi prije šest mjeseci bili u jednoj situaciji gdje smo sa svojim duhovnikom i muž ja došli do toga da bi trebali pojačati svoju osobnu molitvu i molitvu nas kao supružnika i onda smo tu malo, dakle, Stali, nismo stali sa obiteljskom molitvom, ali ona je blago pala u odnosu na to kako, kojeg intenziteta je bila prije. A što se tiče dakle, same osobne molitve, tu su se kroz dakle, život mijenjali mi i molitve i mislim da je to sasvim, dakle, sasvim logično. Dakle, da ovako kad imaš malu djecu koja ti se bude cijelu noć pa si ti neispavan pa onda kreneš molit pa zaspeš, da je logično da nećeš sada uzeti pa razmatrati i poli jer mislim ne možeš biti ni u formi. Jel, za Ali, za to. to. je nekad moguće. Pa je, moguće, <laughs> apsolutno. Sorry, kaj Jeste imali grižnju savjesti obje recimo u takvim fazama? Uskočili ste u fazu novu ulogu majka, dvoje djece, jedno djece, budim se, ne stižem. Jeste imali grižnju savjesti, Kak sad više ne mogu. Da, definitivno. I, tak, da. i kaj, kaj s tim? Dobro, s time da... A pa, uh, no, ništa, onda slušaš ovak, svjedočanstvo drugih ljudi koji ti kažu da je to normalno. <laughs> onda, ovaj, ali, uh, e jučer sam završila sa čitanje knjige Vrijeme za Boga, mala knjižica. Znači, tako mi je bilo super što sam se usvijestila koliko je zapravo važna ustrajnost. I da je, dakle, ustrajnost ta koja se broji, ajmo reći, ne mislim broji, koja nas ostavlja na životu. I onda ja kažem, bože, koliko sam ja puta baš po ustrajnosti spasio. Znači, ne po mom načinu molitve, po kvaliteti moje molitve, po ulasku duboko u molitvu, nego baš po to u ustrajnosti. Žemo, kad je bilo najteže ono gle, pa makar zazivaš, ono moliš, vapiš, ne, bože, disi ili ne znam. E, I ovom je, recimo, isto fora primjer mi smo bili, hvala Bogu, nedavno u Izraelu I, uh, i jako intenzivno, ne znam ako je ko od vas bio, baš je intenzivan taj period od 7 dana koliko si u svetoj zemlji i to su nas svi pripremili da nećeš imati vremena za sabranu molitvu i tako. I ovaj i nemaš, imaš vremena na večer, dakle malo si pročitati, ne znam, evanđelja od um, sutrašnjeg, dakle sutrašnjih aktivnosti koje se vezuju na sutrašnje aktivnosti. E, imali smo par nekakvih trenutaka, ali ti je vrlo intenzivno. I onda je meni već drugi dan, ono, ja inače ne znam pjevati. <laughs> znači stvarno mislim ne zavidim inače u životu ali, ono, ali hvala bogu kćeri me znaju pjevati ali <laughs> čeri se kćeri izvla, nas izvlače kao biti uh, ali meni stalno dolazila na usta uh, dakle isuse volim te i ja sam to počela pjevati znači ja sam pjevala znači cijeli put uh, nekad ono malo tiše nekad u sebi znači ono isu se volim te Isuse se želim te isuse trebam te i onda sam shvatila pa gleda sam cijelo vrijeme molila znači ja sam baš molila duboko sam molila dakle cijeli taj moj put kao nemaš vremena za molitvu imaš. Znači, molitva nije samo duboko ulaženje u razmatranje, molitva može biti dakle i neka strelovita molitva, molitva može biti dakle krunica koju moliš uh, jednu deseticu dok hraniš dijete, drugu deseticu dok se voziš prema gradilištu, treću deseticu ne znam, dok si u dućanu čekaš red, jel? Tako da, evo, da, različiti načini molitve u različitim periodima života, ovisno o prilikama. Ok. Uh, još, jedno, još jedno pitanje. Uh ok tvoja djeca su malo mlađa pa možda još nema to takvu uh, obiteljsku molitvu kao sad svi skupaj idete moliti to ali kak bi se postavili ili na kako se i postavljate imamo vrijeme za obiteljsku molitvu klinci bi zadnje vjerojatno sad sjedili i molili kaj okay, sad je li ih se sili je li ih se ne sili li... uh, kaj... da prošli smo to um... I to je meni osobno, dakle, bio baš onako veliki problem, kako sad, pa kak sad, pa, se, pa kak sam te naučila, <laughs> znaš, ono mislim, se... pa ako ti kažem da se molim, mora se molim. <laughs> ne, to je, zedam se sad malo, znači to mi je bio problem i onda sam ja e, baš u, tom, problem, u o tom problemu razgovarala sa jednom članicom naše šire obitelji, koje petero djece ima, tad su je djeca već bila sva odrasla, ona je meni rekla, slušaj, me, mi smo ti to imali problem sa našom kćeri, mi bi ti u sedam na večer znalo se, dakle, moli se krunica. I ona bi došla na vrata, kad bi skužila da je krunica, okrenula bi se na peti i otišla. Veli, sad je najgorljivija. A ona je tada, ta naša članica šire razgovarala sa jednim svećnikom koji je rekao, ne pusti Ja kažem, pa kako da ih pustim? Ne, pustiju. Tako je, ne okay. pusti Kako, i sad ja nju pitam, kako si ju pustila? Ono, kaže, ona, gle pustila sam. Srce mi se razlamala na tišću komadića, pustila sam. Ja kažem, ja to ne bi mogla, ali sam to mogla, i učinila sam to. E, I djete ti se brzo vrati. Znači, kad ti njega ukorijeniš, to su ti momenti, jel, u pubertet, najčešće u pubertetu, kad se oni malo tako ispituju granice, e, ali se oni brzo vrati, onda se vrate još gorljiviji često, jel. Tako da, evo, pustit. Da, ja sam poslušala taj savjet, pa sad ga dijelim dalje, pustit. Ano se slažeš tim? Pa, da moj petar ima tri godine i kad god navečer idemo moliti jel on kaže da neće moliti, naravno šta god neću ono što nekad upali je da ono da ima tu molitvu na njegovu razinu šta je danas u danu bilo super šta je da mu bilo teško onda molimo isusa za to što mu je teško ili nečeg se boji ili mu je nešto bilo super pa onda zahvali na tom tad se, tad se hoće moliti. ali e, zapravo ga ne forsiramo jer sam skužila da kod njega najbolje pali primjer i ono, neki dan je baš imao super izjavu, ovaj, ja ono, kad čitam Bibliju, on mene pita šta radiš, on ima sto jedno pitanje, zašto, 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 sad je ta faza. I onda sam ja njemu rekla, pa pričam s Isusom, sad pričam s Isusom, kasnije ću pričati s tobom. I naravno, kad god krenem moliti kao što sam rekla, sve nešto u ovaj alarmi, sve gori. I, ovaj, I naravno mali se probudi, uzmem jednog, oće drugi, meni sad je u fazi ljubomore, aj dobro, bojica u krilu. I kaže, moj Petar, pa mama možda bracu isto želi vidjeti Isusa. Tako da ovaj, skužiš da ono te male stvari njima ostanu primjeri. Mm. A ne forsiranje moraš sad izmolit anđele čuvarom ili ono ništa od toga, ništa. Jer ono, mene osobno su <laughs> forsirali, ono, moj djed mi forsirao da molimo 45 minuta u 7.00 na večer, to je sve bilo i litanije i ono, sve, se full package, ja znam na pamet sve litanije, mislim, tu ti cijelo djetinjstvo, moraš znat, ali šta sam ja tu mola, ništa. Ja nisam mola, ja sam samo izgovarala. Mm. Tako da za djecu primjer. Da, ali ja da, slažem se tu apsolutno sa Anom i nadodala bih isto sa našim primjerom ovaj, djeca primjerom uče. Znači i ti djeci primjerom pokazuješ. Mi smo jedno vrijeme, u, ne jedno vrijeme, znači obiteljska još uvijek moli online, znači od potresa čini mi se, znači to je sad već preko tri godine, svaku večer se priključuju dakle, određene obitelji i mole i to kad sam rekla da smo posustali, posustali smo evo baš dakle, sa uključivanjem u krunicu obiteljske zajednice iz nekih objektivnih okolnosti. I mi smo tada dakle, svojim primjerom pokazivali djeci, ok, mi molimo s nekim drugim ljudima i njihova djeca mole. Jel? I onda bi se uključivala djeca jel, u tu molitu i njima je to bilo jako fora. A ponekad mi nismo ni svjesni koliki mi primjer njima pružamo. Neki dan sam ja bila u sobi, bio mi je zatvoren prozor i nisam čula da zvonik, bilo je podne. I ja vidim svog sina hoda po hodniku, ide prema sobi i onako sebi u bradu nešto mrlja, ja čujem moj moli anđe gospodin. <laughs> ja govorim, šta radiš? On, pa zvonilo je, kao što radim, ne molim. Ne. <laughs> I sad kako on mene potaknuo, znači nije on meni rekao ide o mama mole. Znači on, ja mislim da on je to i nesvjesno krenuo raditi. Znači on nije bio svjestan da je to zvonilo, aha ja sad moram moliti da on sad sebi to obrazložio, nego je on nesvjesno krenuo moliti. Onda tek kad sam ga pitala, on je sebi osvijestio, svijesti ja molim anđeo gospodin. Dijete ima šest godina, ne mislim da je tad imao pet. Tako dakle, da ovaj... Ali stvarno uče primjerom, dakle, a mi nismo možda ni svjesni koliko oni upijaju i s toga moramo biti jako pažljivi zapravo u svim našim opođenjima tijekom dana. A u toj obiteljskoj molitvi, ko, uh, je ima neko ko to pokreće? Je to podijeljeno u polugama? Ili je bi trebalo biti podijeljeno uh, muško u obitelji uvijek pokreće molitvu? Ili to nije tak ili uopće ne treba biti tak? Pa, evo, u našem slučaju, dani su nam dosta kaotični, pa onda je to... Nikad se ne znam kad se moli. Najčešće ja podežem jer sam ja planer ti posebe i ako ništa ne mogu planirati trenutno u životu. A može to tamo spontan planiranja? Ali ono, planiram danas dva sata unaprijed to je to. <laughs> tako da ja više podežem na tom frontu sad. Evo. Okay. Jelena? Pa evo, rekla sam, mene je sin neki dan potakno okužiš, tako da potičem, potiču nas i djeca od kojih ne očekuješ. Pa uglavnom potičemo suprug i ja. Ivan i ja, uh, meni je bilo fora kad smo mi počeli zajedno moliti. kako je to izgledalo, znači to je bio kaos. Ne? Znači, ja sam rekla mužu, prije ne znam koji je bilo deset godina, gledaj, znaš šta, mogli bi mi zajedno moliti? On meni veli, kako to misliš zajedno? Znači ti moliš za sebe, ja molim za sebe, na, zajedno. Ja velim, pa ne, ono, baš zajedno. I kažu, pa što ćemo moliti zajedno, razumijem, zašto bi mi molili zajedno? Ne? I onda smo mi počeli moliti, znači, baš, ono, baš ja sam forsirala, jel? I to je bilo jako neobično. Znači on nije znao gdje bi gledao, ja nisam znala gdje bi gledala, šta bi s rukama, šta bi. To je baš bilo neobično. Danas im je to toliko prirodna stvar da nam je neobično kad ne molimo u danu zajedno, jel? Ali velim, to je možda za savjet svima onima koji ne mole zajedno da se ne, ne trebaju obeshrabriti. obeshrabrit. Znači, ako, im, ako imaju tu nekakvu početnu nelagodu, pa im je nelagodno pred mužem ili mužu pred ženom, da je to nešto što je normalno i što će se prevladati, jel? E, tako da, evo, e, nas dvoje uglavnom potičemo, jel? Ponekad on, ponekad ja, ali uglavnom mi, ali velim. Dakle, čestu, mislim, naši su cure sad već velike, 16 godina, one su stvarno duboko u molitvi i ja kad njih vidim kako mole, pf, ja kažem, Bože, ono di bi bila, da sam tako ja sa šesnaest ja. godina. Da, mislim, ne, to stvarno je baš za primjer. Meni je za primjer kao mami. Tako da nas one često i svojim primjerom znaju potaknuti, a i one reći, e, gle, znaš šta, sad nam je, kreće nam, ne znam, devetnica, jer nam ja sad već je sad baš učer rekla, ko će mi se pridružiti u, ne znam, procesi za gospu Karmelsku? Pa, kao, pa, idemo svi, ne? Znači, ona je to izrekla, ne znam, što smo se mi već to dogovorili, tako da, evo, baš potiču i djeca. Oba dve ste rekli da ste članice zajednica. Ti si članica Bože pobjede, ti si članica obiteljske zajednice. Pored svega što radite, uloga koju imate i obave za koju imate. Kaj vam to još treba? te vi treba? Pa... <laughs> Jel ti yes. milo ili nije milo? Mislim da ti je milo. <laughs> Jel ti doživljavaš to ko te? Ja ne doživljavam kod teret, ja to doživljavam kod milost. Mislim sve više, pazi, sve više. Ono, baš kod milost, a ne kod teret. Pa dobro, ali si, okay, sigurno se nađete u situaciji u kojoj uh, imate sigurno da vam se ne da otići, da vam je teško otići i da imate dobro opravdanje za ke ne otići na, ne Jednom tjedno imamo to. Ne mogu, umoran sam, ne moram i evo imam dobar razlog za ne. Za kako ipak otiđete? Može biti neko, evo, da, evo za možda, nemam pojma. Evo, mogu ja ako jel? Da, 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 paču. da. da, da, da. A, jel mi treba? Ne, treba, ne stignem, ne mogu, nemam način. načina. A, jel mi treba zapravo? Treba. Zato jer, a, prva stvar, kad te Bog stavi na mjesto služenja njegovom kraljevstvu ti si siguran. Ti si rješen, ti si u njegovoj volji. I onda se ne sekiraš ni o čemu. Ni o djeci, ni o kući, ni o ovim, ni o onom, ni o poslovima, ni o čemu. Jer si ti na pravom mjestu. A druga stvar, jako volim baš blagoslove Bože pobjede i naše zajednice koji se obilno izljevaju na našu obitelj na svim frontama. I to baš ono, više puta sam osjetila i osjećam. Jer kad puno daješ, kad puno žrtvuješ Bogu, on to ono, umnoži puta sto. Tako da, jel mi treba? Treba. <laughs> Definitivno. Dobro. <laughs> Je, je, apsolutno. E, meni je zanimljivo kako e, ja zapravo e, sam ušla u zajednicu e, a nisam imala neku žarku unutarnju želju da uđem uopće u zajednicu. Znači kad sam ušla prije devet godina. koncept zajednice. Koncept zajednice, da, da. Znači ja, dakle, ja nisam imala čežnju. Ja sam imala čežnju, imali smo i, i muži, ja i puno smo o tome razgovarali kad smo došli na Erun. Gled, sad došli smo u novu župu. Mi smo zapravo uvijek bili kao u nekakvim neformalnim zajednicama. Jel? Dakle, one nisu bile formalne, nisu imale svoje ime, ali je dakle, to trebalo nekoliko godina, nekakva skupina mladih i župe koja se dakle, družila, djelovala, služila u župi i tako, ali nije bila formalna, ali zapravo je isto bila nekakva zajednica. I onda kad smo se preselili, s obzirom smo mi dugo zajedno, pa onda imamo i taj dio života zajednički, ne, um, kad smo se preseli na Arun, onda dakle, nismo, dakle ni on ni ja nismo imali nikakvu želju za ući u nikakvu zajednicu. Nama je bila želja biti povezan sa župnom zajednicom. To nam je stvarno bila želja. Ono, nismo znali kako je ostvariti. Gledaj, dolaziš na misu, pa onda ok, pa ajde nekoga znaš, postaneš malo, pa popričaš, pa popiješ kavu i tako. I mi smo zapravo ušli u zajednicu na poziv Dom Filipa prekrasnog jednog svećenika koji je bio na Arunu i uh, uh, ušli smo nakon opetovanih poziva. Znači nismo ušli odmah. <laughs> znači, on je nas nekoliko puta zvao i bilo je ono kao, gle. Ja radim do osam zajednica ima svoj susret tada imala u sedam. Mislim, ono, uopće nema smisla da ja sada dolazim u pola devet tamo na nekakvo druženje, poslije ako ne mogu stići na misu ili dakle na nekakav formativni susret i tako. I On je bio uporan, uporan, uporan i mi smo se na kraju priključili zajednici. Kad smo se mi tada priključili prije devet godina, moj tadašnji stav je bio, pa dobro, ok, evo, ući ćemo u zajednicu jer će to meni pomoći za moj osobni odnos s Bogom, za moj dakle, duhovni rast i to je i dan danas dakle, cilj svakog onoga koji u bilo koje zajednici znači da ti, da, da ti svoj osobni odnos s Bogom poboljšavaš ali to je samo jedan od ciljeva i zanimljivo mi je kako zapravo ja spoznajem kako sada skroz drugo na drugi način gledam zapravo svoje prisustvo u zajednici znači ja sada dakle sam svjesna da je bog dakle opremio don Filipa sa različitim sposobnostima, različitim vrlinama, različitim darovima ne zbog njega samoga nego da bi on mogao mene pozvati a mene je sada opremio da bi ja mogla drugog pozvati. Ovo što danas radim je isto to zapravo. Ja sad sebe dajem, jel? Sve ono što je meni, dragi Bog, dao, ja sada želim to dati dalje. I, i treća stvar, služenje. Znači, uh, to, mi smo sad odnedavno imamo malo aktivnije službe. Imali smo ih i prije, ali nismo svi... Mislim, drugačije je malo sada koncept i sad smo mi svi dakle u službama i meni je sinulo pa stvarno, gle, biti u službi znači služiti, jel? I ja sam čerima znala govoriti kako one sviraju, onda je njima znalo u jednom periodu biti um, ono, tog puberteta i ogledaš je danas imam puno za učiti pa mi je teško, jel moram danas baš otići na tu probu, otići ću sutra svirati i onda smo, Ivan i ja njima znali reći, gle, koliko nam je Bog dao milosti u životu, to je način da mi Bogu zahvalimo, znači, tako da treća stvar je ta zahvala zapravo, ja sa tim služenjem stvarno, evo, Bogu želim zahvaliti ono, baš mu želim zahvaliti za sve milosti koje mi je dao jel? i koje mi da i dalje tako da, evo, skroz, na doživljavam uh, svoje prisutstvo u zajednici nego prije, a da mi treba, definitivno mi treba, da, mi, da, da, da sam ovaj, ono, obogaćena, definitivno sam obogačena, da je nekada teško i naporno je, da nekada imaš i napasti, imaš, ali to je nešto što očekujem Tim tem se uopće više ne čudim. A daj sad kad već pričamo o tim nekakvim, to su sad već nejakve stvari, Ana ti si u BP u koliko? Ne znam, četiri, pet godina, okay. nemam pojma. <laughs> znači ti si u biznitskoj zajednici deset godina? Devet, godina To su sad nekakve stvari koje očito nisu samo prolazne i nisu hirevi. Mm -hmm. To su nekakve, zauzeli ste nekakva mjesta da. koja ste zauzeli, uh, si članica slavljeničke službe. Uh, ok, ja znam koliko si bitna BPU. S obzirom da ste aktivni u crkvi na konkretan način, s obzirom da imate nekakve službe na mjestima uh, gdje ste se odlučili davati, Jel vi imate nekakav problem uh, s tim da je crkva barem na van orijentirana dosta patrijarhalno? Recimo u pogledu svećenice su samo muškarci i sve je nekak tako malo patrijarhalno. Jer, jer, vama to stvara nekako nelagodno. Ne mislim sad teološki, tu nema naravno rasprave, ali uh, jel, vi imate nekakav osjećaj ne znam, manje vrijednosti da bi htjeli da nešto drugo, drugo da, bi, da bi htjeli ne znam, nekako veće Važnost, nešto, bilo šta Znači, mm. kako se osjećate Nije. po tom pitanju? Ma ja se normalno <laughs> Ne, ne mislim da je to tako Iako uh, žene jesu na neki način Spriječene u suženju nekad Evo ja sam nedavno rodila i sad ću ja ići Na veće slavljenja, ja sam tad bila u rađoni doslovno Tako da, ovaj realni životni uvjeti i žena kao ono, njezin identitet je takav da je u jednom periodu života mora biti uz djecu, ono, blisko i usko povezana. Ja nisam mogla ići svirat klavijature na veće slavljenje, naravno, sam išla na probe, sam tu služila, ali to mi je sve skroz normalno. Niti, niti, mi, čak, čak bi bilo bolje da su svi svirači muški, jer oni sigurno mogu doći. jer ono, žena eno rodila, eno trudna, eno dijete, nešto, nemam pojma. Tako da ono, ima to i smisla što su muškarci u nekim stvarima naprijed. On ali nemaš te neki osjećaj sad u crkvi da si ti nek, ono, da neku nelagod, da nemaš neki problem s tim? Ma ništa. ništa. Ja. Ne, ja sam evo voditeljica formatske službe kao žensko, tako aram, da, aram. ono, <laughs> mislim imate i vi voditeljice, jel tako? No. Tako da, ja ne vidim, recimo, evo, u zajednicama uopće ne vidim to. Ako misliš, dakle, svećenstvo, znači to je to je skroz teološka priča, skroz druga priča, tako da evo, ja ne vidim, mislim da je iskustvo, evo, mislim, da. evo, moje iskustvo, dakle, pokazuje da ne da nisam, ne da, ne da kao žensko nisam, ovaj, uh, da sam zanemarena, nego sam čak, evo, i birana. Da. Tako da. to sam mislio, nije da. bila poanta naravno, propitiva što se tiče oficijalnih službi, nego ovako, ono, uvijek se čini da je muška inicijativa ili nešto, pa, da, da, uh, da, ok. Ne, ne. A, dobro, te uh, ću sad pročitati citat pa ćete mi vi reći uh, kako se osjećate dok ga čitam. Žene, budite podložne vašim muževima kao gospodinu. Jer muž je glava ženi kao što je Krist glava crkvi. Jel vam to rađa nekakvom negativnom emocijom? Da, I... zato što ne pročitao do kraja. <laughs> A ne, ovo sam si samo izvukao. E znači, možeš izvlačiti sada iz konteksta okay, stvari. Ovo se, često, ovo, se, ovo se često u javnosti izvlači van. Žene, budite podložni svojim muževima. Ja, Muži ali glava... ima nastavak. Je jako je bitno od konteksta. Jako. Ok. Pužiš? Dajem ti prostor za nastavak i da. automatski pitanje za obje. Da li to živite i kak? Kaj znači ovo živjeti? Ako živite to u svojom... Nastavak stavljama? je... A, muževi ljubite svoje žene, je li tako, kao što je Krist ljubio crku. Je tako? Yeah. Ne znam sad na pamet, yeah, yeah. ali mislim da je zadnja rečenica u pasusu, ehm, uh, muževi ljubite svoje žene, a žene poštite svoje muževe. E, i tu se onda krije zapravo taj cjelokupan kontekst. Tako da apsolutno nemam s tim problema, ja, ja osobno to živim. Uh, ehm, znači. to znači? Sve to znači. tebe i supraga. E, pa konkretno znači da ja uistinu u tom poštovanju njemu dozvoljavam da on zauzme ulogu koju mu je Bog dao i da u nekim trenucima on vodi našu obitelj Jel? Dakle, i da on vodi nekakve, neke naše... To ne znači da on odlučuje, to ne znači da sam ja ugnjetavana. Ne, mislim, svako ko mene zna, sad će se neki moji prijatelji pogotovo <laughs> iz zajednice jako smijati reći ha, <laughs> ha, Ali mislim, da, evo, ja sam danas, znači, ne znam, mužu dozvolila da odluči, mislim, ne dozvolila, nego, dakle, ja sam mu rekla šta ti misliš, ne znam, po jednoj temi, hoćemo li mi to sad napraviti? On je rekao ne, ja mislim, ne, ja sam više bila za to da to napravimo i ja sam to rekla, ok, to je tvoja odluka i tu mu stavljamo stvarno nastojim e ali gle znači zašto taj nastavak ima, ima mislim čak i prethodni, prethodni dio gdje zapravo se govori dakle kako znači, ti ako ti je bog na prvom mjestu znači ako ti je bog u fokusu ako sve što radiš gl radiš gledajući u boga oslanjujući se na boga tražeći boga e, onda znači a muž koji gleda u boga pazi, muš koji gleda u Boga, a istovremeno je obuzet ljubavlju prema svojoj ženi. Znači, kako on može uopće donijeti odluku koja bi bila u suprotnosti sa nekim njezinim stavom? Dobro. Razumiješ? A istovremeno ja ako gledam kao žena, na, znači ako gledam Boga, i dakle, isto tako Bog, Bog mi je ishodište i polazište svega. I obuzeta sam, dakle, poštovanjem prema svom mužu, kako ja mogu njemu oduzeti ulogu koju je njemu Bog dao? Jel? Evo, tako gleda. Znači nije uvijek lako. I znači sve te karike moraju funkcionirati da bi to bilo ovako. Jel? I često se dogodi da jedna klapne dolje. Jel? I sad što, što napraviti u tom trenutku? To je mislim jako teško. Se dakle, to uči, To, to su... proces? Je, je, je. Da, to se uči, to je proces. Dakle, to je... Ali nešto uvijek je lakše kada su supružnici um, istog duha. Razumiš, ja kada sa svojim mužem razgovaram, pa kada on mene razumije što ja njemu govorim ili kada on meni nešto govori pa ja razumijem što on hoće reći sa dvije riječi jer nam je Bog dakle ishodište, onda, onda, onda taj proces učenja je puno lakši. Jel? I teško je, zna, biti u nekim trenucima teško i gdje ti, ne znam, napraviš pad pa iz, dakle, ne poštuješ muža ili kada muž dakle, ne pokazuje ljubav svoje ženi onda se ta harmonija koju je Bog zamislio se naruši. Ali ako svi, svi igraju svoje uloge kako je Bog zamislio, onda nema problema. Jel? Znači onda, onda je to stvarno jedna harmonija odnosa i onda ja nemam nikakvih problema da moj muž odluči jer ja sam svje, sigurna da će on odlučiti dobro ako je on obuzet ljubavlju prema meni, a istovremeno dakle, se oslanja na Boga. Znači, ne može loše odlučiti, tako da ja njemu dajem tu slobodu da on odlučuje i da preuzme ulogu koju mu je Bog namijenio. Jel? Pa meni nije nikakav problem biti podložna. <laughs> ako, ovaj, kako se, ne znam, se pročitao do kraja, kaže, Krist je ljubio crku predavši sebe za nju ne znam sad točno napamet. Nisam to čitam. Ako... to <laughs> je Ako uh, moj muž umire za mene, kao što je Krist umro za crkvu. Ako umire za mene, ako služi, ako se žrtvoje, ako se dara zapet na križ za mene, pa meni nije nikakav problem biti podložna. Pa nema problema, čoveč. Čak ovaj... Čak mi je neku ruku lakše kada on donosi neke te glavne životne odluke. Uf, ono, hvala Bogu, pa ja ne moram. No sad u vezi kuće. li manju kuću, veću kuću, koliki kredit, šta ćemo, kako ćemo, šta. Drugi posao, hoćemo ga naći, nećemo. To je na njemu. Meni je to lakšanje, iskreno. <laughs> jer ova, neke stvari, e, ono, on kao glava obitelji to hendla i to mu dobro ide. Ja mu prepuštam. Iako nekad je teško ušutiti ženi, pogotovo. Ono, ušuti i pusti ga i da pogriješi iz tvoje perspektive. Mm -hmm. Možda to izgleda ajme kako će, ajme meni, ono, sve krivo. Ja bi to stoput bolje. Ali e, nekad treba pustiti jer točno to pokažeš poštovanje. Da, nekad je to što što poka da, i nekad to što pokazuješ poštovanje je bolje nego što je on pogriješio, Tako nego što je, je loše što je on da. pogriješio. Dakle, i... Da, eto, na taj način. Nekad ženama nam bude malo teško šutit se, pregovoriti nešto. Mi bi sve, ali uh, ono, muškarcu treba stvarno pokazati poštovanje, to mu je ono broj jedan, ja bih rekla svakom. Drago mm -hmm. mi da ste to vi rekli, da to nisam ja. <laughs> <laughs> Dobro, ali smo rekli ovaj drugi dio, e... znaš. Taj... <laughs> Trebaš umret, mislim. Da, da, bi A... sve. da. <laughs> Jel bi se mogla zamislit Aj, sad malo apstraktno pitanje. Bi se mogli zamisliti uh, u braku i u svim ovim ulogama i u svim ovim postulatima koji su duboko biblijski i, i, i to su neke duhovne zakonitosti sa uh, osobom koja nije vjernik ili nije toliko gorljiva uh, u svemu tome? I kako mislite da bi to izgledalo? Mislim, sad to je, vi očito nemate tu priču, ali... Pa meni je to bio jedan jako bitan kriterij. Meni je to baš bio bitan kriterij i to što smo uh, mi dakle živjeli zajednički vjeru, jel dakle, i prije nego što smo ušli u brak, uh, evo dalo mi je tu perspektivu kako će to izgledati u braku. Tako da evo, osobno kako meni. Ne To što ste prije živjeli, dalo je perspektivu. Ja to što sam rekla. <laughs> <Okay>. <laughs> <laughs> to, smo. to što smo živjeli, dakle, vjeru i prije nego što smo se, zajednički smo živjeli vjeru, hodili smo deset godina pa smo znali, znači to mi je dalo okay. perspektivu kako će. To izgledati i u braku, jel? Tako da, i to mi se sviđalo, mislim. Vidjela sam koliko je lakše, tako da... Uh... Teško ti zamisliti kako bi bilo stvari u stvari? Pa, pa mislim, gledan, nije, uh, nije mi teško zamisliti, znači mogu zamisliti, ali mislim da to što zamislim da mi se ne bi svidjelo. <laughs> da, mislim da bi okay. mi bilo teško, ne samo meni, nego i suprotnoj strani, da bi došlo do puno više nerazumijevanja, da način na koji bi ja možda uh, računala da ćemo riješiti neke, uh, može biti, u životu, ne bi bio način druge strane i onda bi tu došlo do nekakve kolizije, tako da, evo, evo osobno, uh, osobno, dakle, meni je, to bio oso... meni je to bio, dakle, bitan kriterij. Možda nekom drugom, dakle, nije, a meni je to bio bitan kriterij. Da. Ma ja isto, to teško mi je to ovaj, zamišljati, jer Ljudi koji se vjenčaju tako da beru si slobodno svojom voljom Osobu koja možda nije u vjeri Taj križ su ono i odabrali u neku ruku sami I moraju ga nositi, vjerujem da je to teško I da ono, njih, s njihove strane uvijek potežu to i pokušavaju jel? Osobu dovesti Bogu, ali ono Da ja bi sad odabral teško ja imam, ja, zapravo evo sad mi je palo na pamet uh, Sad mi je pala na pamet jedna osoba koju ja dugo, dugo znam To je već osoba koja je i u mirovini i tako i ja sam se iznenadila kada je meni ta osoba rekla da njezin muž nije vjerni. Ta žena je, mislim, tako duboko u vjeri. Ona je meni baš onako bila mila za gledati, kako je, evo, kako, kako je sve u svom životu predavala Bogu. I onda u tom jednom razgovoru ona meni veli, e, znaš šta, muž je bio bolestan. I ona kaže, e, znaš šta, ali napravila sam, rekla sam, gle, ne možeš umrijeti, ne, ne možeš umrijeti jer nisi napravio bitnu stvar, Gle, nisi se ispovjedio još. I on, kako mi se nije ispovjedio? Pa on se za... I sad, ja saznam da on nije bio u vjeri, pa kako ste vi sa njim? I onda shvatim, pa je, gle, ona je uspjela, što je ona radila, ona je mola za njega. Mislim, on je umro na kraju, dakle, sa svim, ne samo sa svim sakramentima, on je umro tako pomiren sa Bogom i ona je zapravo njega spasila. Jel njegovu dušu ona spasila? Pitanje je bilo on bio spašen da je možda sa nekom drugom ne, osobom. Tako da, gle, ima različitih primjera. Ja sad govorim svog vlastnog iskustva da je moj to bio kriterij. Ali vidim dakle primjere neke jel, oko sebe gdje su žene tako moleći za svoje muževe, najčešće su to evo, ovo što ja znam žene, moleći za svoje muževe uistinu dakle, njih, dakle, njihove duše i privela ih Bogu. Tako da evo, može biti i taj drugi primjer, ali, ali evo, teško mi sad kad, me, kad, pitaš jel se možete zamisliti, mislim gle Zamišljam da bi mi bilo teško, je, ali vidim da ima primjera gdje to stvarno bude na kraju opet na hvalu i slavu Boga. Užim. Daj mi recite, oba imate te iskustvo. Ne znamo stvarali razlika između prvog i drugog djeteta, ali kad se rodi djete, ta majčinska uloga se apsolutno aktivira i sve. Jel postoji opasnost da žena zamijeni, zamijeni stisne muža sa tom ulogom majke. Znači da se baš jako fokusira na dijete i da njega, i da njega na neki način zamijeni, stisne ili nešto. Pa naravno da postoji ta mm -hmm. opasnost, to je sigurno. Kad se dijete rodi, zahtjeva jako puno vremena, fizikalija je to, to je ono umorne spavanje, prioriteti se okrenu i tako. Ali, ne znam, ne, mislim, ovisi i kakav se tip žene. Neke žene cijeli život sanjaju imati djecu, ono, to im je sve ikad, čak i kad čak u jednu ruku idol postane, ono, samo da dobijem dijete i ono, sve dajem dijete tu. Ali opet se vraćam na ono što smo pričali na početku, da je prvo Bog, pa onda muž, pa onda djeca. Tako da ja bih rekla, to se iskristalizira kroz par mjeseci ako se potrudiš da ti muž ostane na prvom mjestu, odnosno na, nakon Boga, jel? Tako da moguće je pasto tu zamku, a moguće je se i obhrvati, jel? Da, da, baš, baš tako. Znači, ja mislim da svi mi padamo. Znači, vjerujem da smo i nas dvije pale i na tom području, dakle, kratko trajno, pa smo se izdigle. Ali da bi se ti izdigao, ti moraš, dakle, znati ovu listu prioriteta. Znači, moraš imati osvještenu konstantno ispred sebe, jer ako ju nemaš osvještenu, gleda, onda ti nije, ne, nemaš samo tu opasnost, recimo, da staviš dijete ispred muža. Ti imaš opasnost, recimo, da staviš roditelji ispred muža. Imaš opasnost da staviš um, posao ispred djece na primjer ili ispred muža ili ispred svojih roditelja bitno je dakle da znaš tu listu prioriteta da ali gle, postoji ona uzrečica, ako ti je Bog na prvom mjestu, sve drugo je dakle, na svom mjestu. I to stvarno tako nekako je. Znači, ti ako staviš Boga na prvo mjesto i ti ako stvarno tražiš Boga odgovore, on će tebi vrlo brzo dati te odgovore dakle, koja bi trebala biti tvoja lista prioriteta. I ako imaš dakle, tu listu prioriteta i pred očima, onda i ako padneš, ti se, ti se dižeš. Jel? Uh, tako da, evo, tim zamkama teba danas se često dakle, vidi da evo, i roditelji znaju preuzimati uloge ne znam, muža i da, da uh, obuzme posao, pa onda dakle, ti posao dođe ispred muža, ispred djece. Znači sve to treba znati, prepoznati dakle, i vrlo brzo djelovati. Još jedna, Avalim. pardon što uskačem. Zanimljiva situacija se može dogoditi da ti zajednica bude ispred muža. E, da, to da, je da, da, jako loše, znači šta radiš onda. Da. da dakle, Tako da to je isto jedna stvar koja nam može preći u idol ili ono, na krivom mjestu prioriteta i ako radiš super božju stvar. Da, um, da sam jedno pametno pitanje. Um, ok. Ti si, Jelena, rekla uh, navela si te neke primjere Gdje postoji opasnost Da uh, Ti si rekla, može zajednica biti ispred muže Mogu biti roditelji, mogu biti mm -hmm. ovo I sad, puno je tu tih opasnosti I nitko to ne ide namjerno U, u, u te nekakve stramputice Da ne kažem devijacije A svi kad prolaze, prolaze to prvi put Kaj je vama pomagalo uh, Da ostanete tak jel ili je, je, je to prijatelji, je to, čak tu ne mislim i majčinstvo naravno, ali čak mislim i o nejakim zdravim stvarima što se tiče e, veze, zaručništva, braka. Teško je sam ići kroz to i ostati na nekakvoj zdravoj sredini. Koji su to mehanizmi, Jel ima crkva neke mehanizme? Jel mislite da crkva ima dovoljne mehanizme za tu nekakvu formaciju, za majku, za ženu, e, ili su to možda obiteljska zajednica, zajednica, prijatelji, ne znam. Pa da, evo, sad si baš na, evo, krenuo na brat ili je to možda to. Šta je crkva? Crkva Kler? Misliš na crkvu kao Kler ili misliš na... Pa ne. Znači, pazi, crkva, smo i svi mi, jel, dakle, i naše zajednice. I onda opet tu djeluje crkva na neki način, ako dakle, djeluje kroz, na, na, tim formacijama. E, mislim da Kler naprosto je pad je poziva jel? i oni ne mogu sve obuhvatiti i to je za očekivati da lajci sada moraju preuzimati dakle, neke uloge što i evo dakle, i vi kao zajednica preuzimate dakle, formaciju Mladih u velikoj mjeri naravno da imate svog duhovnika koji vas u svemu tome vodi, to je dakle ključ. Mi kao obiteljska zajednica, evo, evo od jeseni ćemo imati, to je možda zgodno baš spomenuti, ponovno kreću naši formativni susreti ali sada ćemo se stvarno potruditi da ti formativni susreti budu marketinški jako dobro odrađeni tako da informacija o susretu dođe do svakoga onoga do koga treba doći i evo tko god zapravo želi proći dakle tu formaciju bračnog i obiteljskog ovaj, pastorala da onda evo prati pa da se uključuje tako da evo i mi kao zajednice i vi kao zajednice i neke druge zajednice uistinu mislim da sada dije na tome i da Bog diže lajke po tom pitanju. Daj samo kratko, kaj bi je ta formacija obuhvatila? Pa imat ćemo formativne susrete koji će biti i vjerojatno tematski vezani jedan na drugi. i Oni će biti redoviti i sustavni. Netko ko dolazi na te susreve, susrete sustavno, dakle moći će imati nekakav tijek jel, svog promišljanja, dakle, o nekoj temi. Jel? Nešto slično, recimo, kao što ima Selezijana, Selezijane odgojne večeri, to je meni, recimo, baš onako puno pomoglo po pitanju odgoja. Nikada prije toga nisam čitala neke ovaj, knjige koje se tiču odgoja, naprosto nisam pronalazila neke knjige koje bi me u potpunosti zadovoljile i kad su oni počeli izbacivati naslove, ono, ne znam, sretni rojtlji, kako odgajati djecu u vjeri ili, recimo, pet jezika ljubavi, mislim da to nije od njih, ali, znači, to su stvarno onako biseri, po pitanju odgoja. I onda oni sa tim svojim selezijaninim odgojnim večerima su meni osobno dakle, u tom kontinuitetu pomagali da si neke stvari dakle, posložim. Tako dakle, i ovdje po pitanju evo, i uloge ne znam, žene i muškarca i dakle, mi ćemo kao obiteljska zajednica taj dio nadam se uspjeti dakle, pokriti i evo pozivam onda sve da, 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 prisustuju predavanjima, da dođu, da čuju, da nam se pridruže i evo ja se stvarno nadam da, da, će nam svima biti na korista, Bogu na slavu. Je ovo ekskluziva? E, ovo je totalna ekskluziva, je ekskluziva na koju nisam planirala. Okay. <laughs> Ali evo, <Okay. laughs> došlo <Dobro>. mi. <laughs> Super. A, Ana, kaj je tebi pomoglo najviše uh, u tom nekakvom zdravom centriranju između, između svih tih pa uloga i opasnosti? Mislim, u zadnje vrijeme su neke i konferencije ženske i tako ti stvari. Ja realno na to ništa nisam stigla otići niti <laughs> mogu <načne> šanse. <laughs> Ovo, super, podržavam, odlično. Doći ću, na iduće. Doći ću jednom za pet godina, nemam pojma. Ali, Možeš preslušati, <laughs> znaš puno toga je snimljeno, pa sad oni ja baš a Ovo, tako da, pa najviše ti ovaj, razgovori s ljudima u istim situacijama sa ženama, majkama, te mame će grupe po Facebooku, po ono, nemam pojma. Mame se snalaze na sve načine. dijele savjete, stvari, sve moguće. Tako da, ono, mislim, crkva ne može ti, a ono, na razini klerati, ne može poniti nešto što ti može jedna majka iz praktičnog o, okruženja dati savjet iz prve ruke. Tako da, meni može više to. Jer nisam stigla pročitati sretnih roditelja. Imam je kući, na primjer. Tako da... <gledajte> o, dobro, gledaj, vidiš, svakoga Bog dotakne posredstvom nečega drugoga ili nekoga drugoga. Znači, me je to ono, prefascinantno pre Kako Bog, pošaljete tu informaciju, on nađe način. Jel? Dakle, evo, Ani na jedan način, meni na drugi način, ovisno dakle, od tvoje spremnosti. Traži. Pa da, i tvoja spremnost. Ne? U tom trenutku, dakle, procijenio Bog da ću ja biti spremnija, ne znam ako ovo. Ti spremnija ako poslušaš, ne znam, nekoga od ovaj, prijatelja. Da mi recite, jeste imali nekakve uh, zablude o ne znam, uh, ulozi žene ili majke koje kad ste ušli u te uloge ste vidjeli da ok, to je bilo zabloda, to je bio ružičasti balon. Nije to baš sve tako. E, može. Ana. Pa, prvo da majke imaju vremena i snage za sve. A ona je doma cijelu godinu. <laughs> ona samo spava s djecom, ništa ne radi. Znači Milina, ono, ja da vidim taj porodi. Ne, okay. <laughs> ne. to je zabluda. Ovaj, ne nemam pojma, nešto sam se bilo još svjetla, sam zaborava. A na ulogu žene? Ne znam možda, Je li brak ispunio tvoje očekivanja? Možda u smislu što očekuješ Od zajedničkog života i onda se šokiraš Znači naučiš neke nove stvari O svom mužu i ne možeš vjerovati Da čovjek zaspe u, u podne na stolu Naslovni se i zaspe nisam znala da je to moguće, ali to je moguće I ja mislim da je namjerno zaspao Ali nije I znači, a... ja mu rekla da isključi kruh ono, Čovjek zaspao Znači, moguće su takve stvari na koje te niko ne može pripremiti. <laughs> ili ono, uh, kad je bila priča da žena drži tri kuta kuće, u četvrtom je najvjerojatnije ova muška čarapa, ili nešto. Tako <laughs> <laughs> da, na <laughs> te stvari, ono, ti misliš se, ma ne, pa on sam, zna se brini o kućanstvu, sve, ono. Svi odrasli ono, to. Da, pa normalno živio sam čovjek, ono, sve zna. I onda skužiš da, da ga ne poznaješ. Možda ta, to je neko očekivanje od braka koje kad krene živjeti, brak skužiš da, da to nije to. Da je, Tako je to poznavanje možda, evo. Je. Pa ne znam, ja po pitanju braka nisam imala nekakvih očekivanja, pa da sam se, imala sam možda očekivanje da ako mi funkcioniramo, a mi smo već ono, ne kako smo deset godina hodali, pa sam vidjela da funkcioniramo, pa sam mislila, aha mi funkcioniramo pa će sve funkcionirati, a to nije tako. Znači ako mi funkcioniramo ne znači da će sve ostalo funkcionirati, znači doći će problemi neovisno o našem dobrom funkcioniranju. Znači možda je to bila recimo ta zabluda i on, tu se znam često pitati. E, eh, kako je onim bračnim parovima koji ne funkcioniraju? Znači, mi koji funkcioniramo imamo problema. Kako je onima koji ne funkcioniraju? Mislim, znači, kako se oni nose s tim problemom u tom svom nefunkcioniranju? A što se tiče djece, isto, ne, ne, mogu reći da sam imala nekakva sad... Nisam ja generalno ovaj tip koji sad ovaj, ne, ja nisam nikad na ono ni znaš ni razmišljala sebe u bijeloj vinčanici niti zamišljala sebe s djetetom da ono sad ja na na guran kolica znači nisam tako da nisam imala ni neko očekivanja ali e, možda dakle ono što sam spoznala E, ja sam mislila ovako, ako ja napravim A, onda će se sigurno dogoditi B. Znači ako ja sebe maksimalno dam u odgoj I ja dakle očekujem od tog odgoja nešto Dogodit će se to što sam ja očekivala ne? Znači onda shvatiš da se to ne događa I ono koliko god se ti trudiš Da stvarno ono ima nepredviđenih situacija Da se pitaš ok, otkud sad to? Otkud ta rečenica? Otkud taj ton? Znači, ono, pa nisam tako i učila, nisam i tako odgala, Ja sam radila A, a očekivala sam be. I onda shvatiš, da, evo to mi je recimo bilo to, je bila, to mi je nekakva spoznaja s time da i tu recimo to shvaćanje da ja mogu sve sama. Znači to ja, ako ja, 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 ako se ja potrudim, onda ću ja isposlovat sebi nešto, jel? A onda shvatiš, ne, ne, to ja moram maknuti iz jednadžbe, ali i onda shvatiš, gle, u nekim, u, znači u mnogim situacijama, znači jedino Bog, jel? Ali u nekim situacijama samo Bog. Znači ono, nemaš izlaza nikakvog drugog i onda zavapiš, ok, Bože, gle ja to ne mogu, ja to ne znam riješiti, aj molim te ti to riješi. Jel? Tako da, evo, to su te neke zablude, taj ta ja jel, koji je bio prisutan, koji ja se nadam sad je sve manje prisutan i, i to da je, ako ja napravim ovo, da će se dogoditi ovo, neće. <laughs> sad su mi dva pitanja još pala na pamet. Uh, nastavno na taj ja. Jel ima nešto ček ste se morali u tom svom ja, obrazcima, karakteru, uh, ček Čih ste se morali odreći s uloskom u brak ili s ulogom Može, koja će prva? Evo, ona. <laughs> <laughs> pa definitivno kontrole. Znači, jer trenutno je moj život totalno nekontroliran. <laughs> znači, totalno spontan sve ono što sam ja suprotno bila od tog. Ja sam planer, ja znam točno kad je ovo, kad je molitva, kad je um, ono teretana, nemam pojma. Sve ono, da, do je planirano. Tako da potpuno sam, mogu me oslobodio potpuno kontrole, tako da sad živim za danas. To je to. <laughs> Imam neke dugoročne kao u glavi, možda ciljeve, ali živim za danas. Tako da to i naravno kad dobiješ djecu tek ta shvatiš koliko si, zapravo sebičan, <laughs> koliko voliš sebe, koliko voliš sebi ugađati, koliko te djeca izvuku te neke stvari iz tebe, iskužiš kako je kad zapravo moraš se davati do bola, kad ne spavaš, kad ono, nemaš zadovoljne svoje osnovne potrebe, nisi oprala kosu pet dana, nemam pojma te neke stvari. Ne, zdo, ne znam te skužiš. probleme. E, da. <laughs> da, tek tad skužiš, ono, uh, tek tad se čistiš na tim područjima. Ja u brak? Pa ima isto toga, pogotovo kad misliš, a ja znam super komunicirati sa ono, svojim momkom, jel? udaš se i da ano, još ta komunikacija mora puno puno narasti, tak neke stvari, tako da tu isto se raste, uči sa, u komunikaciji. Ti si friški u braku, pa ću te pitati, ako se Jelena vjerojatno sjeća. Uh, je komunikacija u vezi uh, isto kao komunikacija u braku? Mislim, koliko se možeš, koliko se možeš iznenaditi, uh, poke, mi dobro komuniciramo u vezi i sad jedan put u braku je to neki novi level. Jel, u braku je level komunikacije, e kupi brašno, <laughs> e jel mali je. znači to je razina komunikacije snižena. jer se neke stvari podrazumijevaju, znači podrazumijeva se da se mi volimo, podrazumijeva se da želimo dobro jedno drugom, podrazumijeva se da ćemo, nemam pojma, ići leći na već. Ali ovaj, to je, to, je već praktični level. A razina veze je ono poruka za dobro jutro, poruka za lako noć i sve te neke ono, stvari koje apsolutno nestanu i prirodno je da nestanu. Ono neke te... Ono. Citnice. Da, dobro, ali treba raditi. Znači ali treba ih unositi. E, treba treba ih unositi. Znači ja mislim da mi stalno trebamo, to smo prije pričali, evo nisam taj dio, stigla ja prokomentirati kao to je recimo ja stvarno osjećam da je to je jako bitno da mi stalno trebamo Boga tražiti uh, milost uh, dakle ono, novog i novog i novog i novog zbližavanja Dakle, sa mužem, milost, dakle, ja kao žena, milost novo, ono, Novog zaljubljivanja, dakle, baš ono da, da Bog radi na, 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 na našoj bliskosti Na našoj ljubavi, na našoj, na našoj zaljubljenosti svaki, dana, svaki dan iznova A mi mu, dakle, naravno, tu isto moramo pomoći sa svojom spremnošću, jel' Iako to moramo imati osvješteno, da, da moramo kroz te zajedničke trenutke nasamo, jela sa svojim vraćim supružnikom i dalje razvijati i raditi na tom odnosu i na novo ga oplemenjivati. E, tako da, evo, to je baš ono što si rekla, te neke su komunikacije iščezle je, ali treba ih, ono, stalno na novo, na novo, na novo ovaj, uvoditi. E, tako da... E, e, da a... Pitanje je bilo kaj si morala ostaviti kad kaj se... si postala supruga i kaj si morala od tog svog ja ostaviti kad si postala Da, ne, manjka. mislim da nisam, nisam, nisam ništa ostavila, nego sam, ali, ali me Bog, ono, Bog mi je tesao, tesao me, znači, i teše me još uvijek, dakle, na tim stvarima koje su mi manjkave. Znači, ne, ne mislim ja da Bog, mislim, Bog nama da neku karakteristiku pa ju mi izokrenemo na loše, jel? Ona ne mora nužno biti loša. Ali onda ako mi izoknemo na loše, onda nas on tu malo jel, steše. I, ali ne moramo mi u potpunosti ostati bez te karakteristike. Mislim, recimo, ja sam baš onako jako impulzivna. I meni je super kod mog muža što je on totalna suprotnost meni. On je jako smiren. i Ja preko njega učim kako bi on mene uči, jel, kako biti kako biti smirena ovaj, ili recimo ono, ja sam znala biti puno nestrpljivija nego što sam danas. On je s druge strane jako strpljiv, tako da je on mene učio toj strpljivosti. Jel? Dakle, Bog me preko njega učio jel? novim nekakvim mehanizmima funkcioniranja sa mojim nekim karakteristikama i to mi je to mi je baš onako lijepo jel? dakle za osvijestiti uh, a ovo što je ona rekla dakle da ono je shvatila koliko je sebično da mislim da smo mi svi sebični da smo mi ono po svojoj paloj naravi svi baš onako sebični i da to onda osvijestim u tom nekom trenutku i taj dio isto mislim ono i, i moraš izlaziti iz svoje zone komfora ne i moraš dakle moraš više se znači ti do tada dok nisi u braku ti nemaš toliku mislim imaš potrebu davat se ali gle ti sad ne znam Studenci, pa gle ti sebe daješ ali daješ se za sebe, učiš za sebe, ne znam, za nekakav svoj budući život. Da, sve tvoj Da, kužiš. Ali e, ovo kad si u braku, he, gle, mislim, sad ti radiš konstantno nešto za nekoga drugoga. Mislim, ja jesam radila kad sam živjela sa roditeljima dok se nisam udala, pa sam, ne znam, ono, i pomagala im pospremati. Tako, ali gledaj, ja to nisam napravila nikom ništa. Napravila je mama, napravio je brat, dobro, možda rijeđe do, brata. Ostane, ja <laughs> braća, ali kak se zoveš, ali šalim se. Ali, uh, a sad je ono, sve, sad ti si taj koji, gle, uh, moraš se konstantno davati. E, ali to je ključ. Znači, to kad spoznaš da je to davanje, da ti je to zapravo dar i da ti sa tim davanjem dobivaš i, i ono, mislim... Kako spoznaš aj... to? Kaj baciš se u to i ideš kontra volja? Uh, Pa ne, nego vidiš Još da učiš svojim pogreškama. Pa... pa ideš u to ili ideš u to pa te prosvjetli? Pa kako, za koju situaciju i kako Od u kojem periodu sluču. života? Pa gle, vjerojatno kad sam bila dakle, mlađa i zelenija, onda sam morala učiti na vlastnim pogreškama. a Sad se trudim učiti na tuđim. Pa <laughs> onda evo, čitam knjige, ove okay. slušaš podcaste i tako. Pa onda, ovaj, onda primjenjuješ to u svom životu. Ne? A, a naveli ste sad oba dvoje koliko je bitna ta uloga i supruga i to. Koji su neke tri, a ne mora biti karakteristike, ali tri recimo... A, a, Bitne odlike supruga koje vi smatrate da on daje vašem braku i vašoj obitelji. Znači nešto što je vama bitno da vaš suprug unosi u obitelj. Moraju biti tri, nemojte reći da ne, pa će loše. <laughs> Prvo bi rekla strpljivost, a onda bi rekla možda požrtvovnost, spremnost na odricanje i na služenje. I treće... Mm možda samostalnost u brizi za sebe i druge znači samostalan i sposoban jel dobro Nemoj dugo razmišljati. Pa ne, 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 ne ovako si razmišljam. Znači sve karakteristike koje sam ja tražila dakle, od muža, sam dobila u svom mužu, mislim zato sam ga izabrala i ovaj i, tako da ono, sve što sad krenem nabrati, što on ima, već sam i rekla, znači u kontekstu njegove strpljivosti, u kontekstu e, toga dakle, koliko je... E... ono smirenje jel dakle to je nešto što meni nedostaje pa je možda najviše što što mi je kod njega trenutno e, istaknuto jer dakle on time mene isto tako uistinu e, bog me preko njega teše jel ali ja bih kao prvu stvar tu još navela zapravo ta to zajedničko e, hm, zajedničko gledanje zajedničko gledanje u boga jel? dakle t, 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 to naše zajedništvo u u vjeri. Evo, zajedništvo u vjeri to je nešto što je meni uh, jako bitno u našem braku. To, to je meni oslonac jer ono što sam rekla uh, malo prije, uh, kad ja znam dakle, da moj muž gleda prema Bogu, onda sam sigurna da neće pogriješiti. Jel? I to naše zajedničko gledanje prema Bogu u kontekstu naših zajedničkih odlučivanja, odluka, brige o djeci, rješavanja problema, uh, to je nešto evo, što je meni jako uh, bitno taj moment koji mi imamo a velim ove sve druge karakteristike mogli bi ih stvarno do prekstora nabrati jer evo, molim Boga za zaljubljenost sa svog muža pa sam i dalje zaljubljena <laughs> da. da mi recite, ste imali nekakve uzore uh, u majčinstvu ili u pogotovo, ili, ili u tome kako biti supruga pa, i kosva, ako nije pa, ako... prvi uzor je, o, mislim vjerojatno je to default neki, ali to je majka Marija Dobro. Ono, kod nje mi je fascinantno kako je hodala u vjeri kako je ono, znala šutit kad treba šutit, kako je se znala nosit sa najboljim i najgorim situacijama, kako je znala kad je Sisus ono, spontano se izgubio u ramu na tri dana, ono, ja ne znam kako bi jako majka tu reagirala, ja bi poludla sto posto, a ona ono klagano, znaš. Tako da ovaj, ona, je, ona je definitivno uzor toj svetosti, a ovako uzor mi je moja majka sigurno, to tragu je. onog primjera, u stvari oba dve ste rekli da ustvari stvari preko primjera najbolje mm -hmm. Da, A, To je jedna hercegovka, žena, majka, kraljica, definitivno. Znači, ono, od nje sam naučila o ljubavi, požrtvovnosti, žrtva za drugoga koja se uvijek isplati vraća i vraća ono, i čak da se ne vraća je radost na kraju. I ono nekim praktičnim stvarima, kuhanju, spremanju, brizi o domaćinstvu, o ono, baš ono, kraljevati nad svakim područjem svog života, to bi značilo služiti, jel? To je korijen te riječi, to je, to je taj dio kraljica, to je taj pojam. Koje šansa da će mama ovo slušati? O sto posto će slušati, znači pozdrav mami. Pozdrav, po, pozdrav gospođi majci. Da. Jelena? Uh, pa znaš što, ja, ja, ti nisam od nekih uzora, ono, sada ja nekoga ovaj... Uh, ne uzdižem, ali evo, ali ono što mene fascinira, znači mene fascinira svaka osoba uh, s kojom ja, uh, ne znam, ili pričam, ili upoznam, ili se s njom družim, ili, ili, primijetim to kod nje, koja ono zrači radošću. Dakle, svaka majka koja zrači radošću bez obzira na životne okolnosti. Znači, to ja kad vidim, znači ženu koja, ne znam, ima šestero djece ili ženu koja ne može imati djece. Jel? a ona i dalje zrači radošću i prihvaća taj svoj križ jel mislim križ ova žena od šestero djece pretpostavljam da je to nije križ ali uh, pretpostavljam da je ženi koja ne može imati djece a uh, želi imati djece da je to križ jel? ali žena koja ima šestero djece sigurno ima jako puno teških trenutaka u danu a kada vidim dakle da evo, ona zrači radošću bez obzira na to prihvaća dakle sve ono što je život donio odnosno što što je namjenjeno i prihvaća to u radosti, prikazuje jel, i zahvaljuje. Znači ja kad to vidim, ja se oduzmem. Meni je to stvarno onako veliki poticaj i onda krenem sebe preispitivati. Gle, tu si se tužila, žalila si se, jučer si se žalila ovom, ne znam, mužu. Pogledaj ovo, ne. Tako da me recimo takve žene mene posebno, posebno dotaknu. I... Ja bih samo nešto dodala, malo je zeznuto imati te uzore jer si namećeš velika očekivanja mm. na glavu. A zapravo svaka majka i žena je jedinstvena u odnosu sa svojim djecom, u odnosu sa svojim suprugom, ono, u odnosu s Bogom na kraju krajeva. Tako da ono, gledaš, nemam pojma, Instagrame što je sad popularno, društvene mreže, gledaš to idilično ljetno putovanje, nemam pojma. A ono što nije prikazano da prije deset minuta su sva djeca urlala i mama i tata su se posvađali mm -hmm. Znači, ono što mi nekad vidimo kod drugih, izgleda nam idilično, ono mislimo se, pa jesmo mi katastrofa čovječe, znači, užas. Je li moguće? Znači, ipak je moguće, a mi to ne uspijemo. Tako da, treba bi to preznat kod, kod uzora. Da, da. A, jel mislite da um, molitva supruge i majke ima neku posebnu snagu u, u, u obitelji, recimo kad supruga moli za svog supruga? ili kad moli za, za, djecu. Kako ne, to je mislim, dogovorna molitva. Mislim, znaš, mi često molimo za druge, pa onda moliš. Često sad danas ono, znaš, dođe ti voca poruka pa kaže gledaj, de, moli za ovoga, ne znam, o potrebi. Jel, pa sad moliš za nekoga koga ne poznaš. Ne? A kako ne moliti za nekoga, i to ima snagu. Jel? A kako ne bi imalo snagu kad moliš za nekoga koga ti je Bog povjerio, koga, koga, ti je Bog stavio na put. Tako da, apsolutno, znači, ono, molitva je najjače oružje i najveći dar koji nekome možeš podariti da slažem se uh, molitva za supruga je snažna jer njome prvo njega stavljaš pred božje lice pred božje prijestolje, uh, blagoslivljaš ga a i u tvom srcu raste ta ljubav i ta nova zaljubljenost mm -hmm. prema njemu obnavna, obnavlja se dok moliš za njega a molitva za djecu je jako snažna, autoritet majke je velik mislim ima puno primjera gdje su ono majke su rodile dijete je umrlo i majke u svom autoritetu majke je izmolila da to dijete uskrsne mm -hmm. znači ima takvih primjera ono samo zato što je u vjeri molila za svoje dijete. Tako da ti kao majka imaš i, ili kao otac imaš mogućnost svoje dijete blagosloviti ili, ili poslati u propast u jednu ruku. Znači, hoćeš ga blagoslivljati ili proklenjati. Tako da, molitva za djecu je jako važna. Ne samo molitva, nego dakle i to blagoslivljenje. Znači, da. ono izlazak iz kuće ono moju već kao ono nisam dobila križične. tako dakle, da ovaj ono blagosloviti djecu baš to mi imamo autoritet jel? dakle to činiti kao roditelji, blagosloviti djecu i prikazivati ne prikazivati, tako Ti si sad rekla da. Rekao, ok ženu, moj, ženu <gled> djecu možeš uh, spasiti ili upropastiti na neki da, način da. Uh, ajmo drugu stranu toga uh, jer mislite da loše vršenje ili nesnalaženje u ulozi Majčinstva može stvoriti djetetu problem bilo u životu, bilo u duhovnom životu. U muškom, u muškom podcastu, u podcastu o krizi očinstva govorili smo kako e, loše očinstvo na zemlji može utjecati na sliku Boga oca. Ok, jel mislite da nesnalaženje ulozi majčinstva može imati nekakve krive slike, krive drine koje bi se kasnije morali ispravljati u duhovnom hodu ili, ili, ili u duhovnom životu? Pa ja, gle, kriza majčinstva, sad si spomenuo krizu majčinstva, pričali ste, ne znam, o krizi očinstva. Mislim, gle, generalno, ja mislim da je kriza roditeljstva, kriza obitelji prisutna i teško da se to može odvojiti. Znaš, po meni, kriza očinstva, pa sad, eto, u ovoj obitelji je kriza očinstva, ma ne, mislim, to uvijek ide u paketu. Znači, kriza roditeljstva, kriza obitelji koja se nameću, nameću se neki narativi koji su potpunosti nenaravni i neprirodni, i stvaraju se iskrivljene uloge, iskrivljene slike, znači sve se izokreće. I to definitivno mislim da može utjecati uh, dakle na, na djecu, jer uh, djeca očekuju, znači imaju ispred sebe oca i imaju ispred sebe majku i oni dakle očekuju, očekuju um, očekuju od njih dakle ono što, što im je bog namijenio dakle da, da, da uloge koje su oni njima dakle koje su im povjerene u životu za tu djecu i kada je to izokrenuto to nikad ne može biti dobro dakle dolazi do kaosa a kaos nije od boga i ako nije od boga dakle definitivno onda odlaze i sve druge stvari odlaze u krivo e, ali tu moramo biti jako oprezni jer tu ima i obitelji koje su nenamjerno ostale jel dakle bez neke očinske ili majčinske figure ali onda to nisu iskrivljene slike mislim da je problem u tim iskrivljenim slikama i da te iskrivljene slike zapravo nikad ne donose nešto dobro da tu onda stvarno razno razne devijacije su ovaj, moguće uh, koje Uvijek. se događaju i da to evo generalno društveno mislim to je stvarno jedna široka tema uh, ali generalno da imamo problem s tim a onda kad ja se recimo znam pitati pa znam me to jako ražalostiti da ne kažem nervirati ono pa kako je sad moguće ne da sad netko, ne znam, majku stavlja u te kontekst ili oca ili da se sad očevi ovako ponašaju ili, ili primjerice, jako mi je teško vidjeti dakle, činjenicu i spoznati činjenicu da znači, žene se sve teže odlučuju opće na djecu, onda sve kasnije rađaju, onda, sve, onda ih se potiče da sve više rade mislim ja to govorim iz uh, aspekta žene koja radi jel dakle ali ne mislim da je to dobro dakle da se ženu potiče da što više radi čak što više. ja kad sam spoznala to u nekom trenutku da to nije dobro i na što se to reflektiralo odmah sam ono krenula reagirati a um, korporativni vrtići znači odjedanput imamo hrpetinu korporativnih vrtića zašto zato da žena može što, mislim i žena i muškarac ali najčešće žena što duže ostati na poslu i pokupiti ne trošiti vrijeme jel na nekakvo putovanje E, tako da evo to sve ide dakle, u tom smjeru e, i sad što mi možemo napraviti besmisleno je da se ne, nerviramo ja mislim da mi svojim primjerom i mi svojim načinom života možemo mijenjati narative Jel? Dakle, pa evo i ovim svjedočenjem dakle, ohrabrivati e, poticati iznositi nekakve svoje primjere dakle da je moguće da, oni, da onaj put koji izgleda da je težak da je zapravo u konačnici lagodan. Dakle, on ti u konačnici donosi plodove i u konačnici ti donosi radosti, ali puno više dakle, nego neke devijacije. Tako da, koje se na početku čine da su jako lagane. Tako dakle, da, evo, mislim da mi trebamo djelovati u nekim svojim mikrosredinama, da trebamo, da trebamo sa svojim načinom života zapravo svjedočiti što je ispravno i što je dobro. Da bi izašli iz te krize majčinstva i očinstva. <laughs> Bilo, pitanje. <Se> <laughs> Bilo pitanje loše mačinstvo, kako da, utječe? znači s čim može rezultirati? Uh -huh. Pa definitivno da utječe, ali Bog to sve može popraviti i iscijeliti, izliječiti i to i radi. Ali mi možemo biti generacije koje, koje rađaju djecu koja neće biti možda istraumatizirana, možda ne znam, možda će to biti izblagosiljena djeca, možda će to biti ono sasvim nova generacija, ne znam nije isto reći svom djetetu dobar si, zloče si. Jer ono što mu govoriš, ono to i postaje. I ono kako se prema njemu odnosiš. Tako dakle, da definitivno možeš upropati svoje dijete lošim mačinstvom. Namjerno ili nenamjerno, posljedice ostaju, a tu je Bog da ih iscijeni. Dobro, kaj misliš, Zake, Jelena je slažemo se svi da je pritisak taj jedan na, na, na uloge oca, majke i na obitelj općenito. Zake je takav pritisak na, na, na obitelj? U kojem smislu misliš pritisak? Pa ajmo izvad pritiska. Misliš da to, ne znam, društveno, da je to duhovno, da koji je, ko je izvor tog nekakvog cilja da se, da se na neki način taj uh, tradicionalni uh, oblik obitelji da se razmontira. Duže radno vrijeme, uh, pomiješane uloge, uh, ti si spomenula Instagram stil života gdje je sve bajno, sve mora biti ovako, se mora biti po nekakvim kriterijima. Zakred. Pa to je dijelo neprijatelja, jer obitelj je svetinja, brak je svetinja i onaj biser na njivi, ona svetinja nad svetinjama u današnjem društvu od koje sve kreće, koje sve mijenja na kraju krajeva i to tvoje dijete kod odrasta će jednog dana raditi u nekoj firmi i nešto će ovom svijetu, tako da ono u biti je obitelj je vrlo jednostavna stvar, a to je danas ovako izokrenuto jer, jer ono što je sveto u to neprijatelj dira, ja bih rekla zato. Ne, duhovni bolji. Duhovni boj, duhovni boj, ma, duhovni boj, boj Duhom, Mada, Duhovna stvarnost, je. stvarnost koja se pretočila u realitetu. Mislim, ne. to je apsolutno ne. Dobro. I kaj bi sad ti Jelena, savjetovala Ani koja uh, je evo uh, nešto godina mlađa od tebe. Uh, Slično mi je putu kotiju u istom staležu. Uh, s dvoje djece tih ima četvero ili ima neke kaj bi je posebno savjetovala e slušaj moraš se pazit tog i tog ili evo kaj bi nekome ko Ani savjetovala uh, sa sad tim šta, prijeđenim glede. putom Ani bih savjetovala da ostane na putu na kojem je. Znači mislim da je ona na jako dobrom putu i da, ja, da ne trebaju mojih savjeti o stramputicama, ne treba. Tako da evo neka ostane, ostane na putu na kojem je, znači ono s pogledom upratim prema Boga i uh, mislim da, da će to biti to. A sve smo drugo mislim već rekli, jel? Ana, kaj bi ti rekla nekome ko uh, možda ulazi u brak ili čeka dijete ili ima jedno dijete ili nekome je ko može sanja o braku, majčinstvu i onome što ti sad imaš? Pa rekla bi mu da ne romantizira puno i nema šta puno, jer jedno su snovi drugo je realnost, ali ne u smislu da nekog želim uplašiti, nego u smislu da um, brak zahtjeva žrtvu, imati djecu zahtjeva žrtvu, ali sve što je dobro, sve što je najbolje, najljepše, najkvalitetnije zahtjeva veliku žrtvu i na kraju je to toliko dobro i blagoslovljeno da ti je drago zbog svake te žrtve tako da bi rekla ono nekom ne boj se žrtve, ne boj se služenja, ne boj se rađanja djece, ne boj se da izgubiš svoje tijelo, svoju mladost, ne znam, ljepoto ovo ono, jer Bog to sve nadoknadi i blagoslovi. Evo, dragi naši, s ovime smo došli do kraja još jednog podcasta. Nadam se da ste uživali, nadam se da vam je bilo plodonosno. Hvala svima vama koji ste preko naših društvenih mreža slali svoja pitanja i na taj način pomogli nam oblikovati ovu emisiju. Hvala Jeleni, hvala Ani, hvala vam što ste odvojili vrijeme, hvala što ste se odazvali, hvala što ste nas stvarno obogatili svojim iskustvom i što ste neke stvari proživjeli vi da bi mi ih proživjeli lakše ili da ih barem ove teže ne bi morali proživjeti. Um, što se tiče našeg podcasta, idući podcast imat ćemo u devetom mjesecu. Idemo na ljetnu pauzu od mjesec dana, doći ćemo spremni, jači, pametniji. A kad smo kod ljeta, što se tiče uh, ljetnih sadržaja, imamo mnoštvo ljetnih sadržaja na web shopu naše z... zajednice. Naše zajednice uh, koje možete naći na internetu, možete se naći od ručnika, torbi i svega ostalog, pa ono što je ostalo preporučamo da uzmete. Sura, još nešto za dodat, gospođe? Ništa. Bogu hvala. Ne, Evo, tako je, Bogu hvala i evo, hvala na poziv. Ivanima uh, isto hvala i <laughs> hvala vama, vama hvala što ste razgledali. Vidimo se u devetom mjestu. Bok!